Pozdrav, ja sam Neo Inspektor Luka i na današnjem pregledu imamo Škodu Octaviju kombi verziji, odnosno karavanska verzija iz 2018. godine i prijeđenih 243.000 km. Vozilo nam dolazi sa 1.6 TDI dizelskim motorom snage 85 kW sa DSG automatskim mjenjačem. Vozilo je u ok stanju. Na stražnjem braniku ovako nešto sitno je oguljeno. Ima od ovako jednu sam uočio ko rupica, sve ostalo je stvarno maksimalno očuvano. Uredno je vozilo servisirano, ovdje su nam 17 colne aluminijske felge, ljetne gume su iz 2022. godine, ide još dodatni set zimskih guma i na aluminijskim felgama. S prednje strane bih istaknuo prednja LED svjetla, prednja svjetla za maglu, prednji parkirni senzori, imamo radar za adaptivni tempomat i kameru za line assist. Vozilo smo provjerili uređen za debljinu laka, sve do nekakvih 150 do 200 mikrona je tvornički lak i iznad toga je naknadno lakiran. Krovni nosači i sa stražnje strane stražnji parkirni senzori i stražnja parkirna kamera. Ovdje nam je GPEK, klasični kod Octavije i ispod imamo rezervni kompaktni kotač. Stražnja klupa, kožna izvedba, djeljiva je stražnja klupa pa se dobije još veliki prostor. Ovdje imamo središnji naslon za ruku sa dva cup holdera. S prednje strane sjedišta su elektronski podesiva, imaju memoriju siceva, a na vozačevim vratima 4 elektronsko podizače stakala i elektronsko podešavanje, sklapanje i grijanje retrovizora. Ispred nas je multifunkcionalni kožni volan, imamo s lijeve strane tempomat, vozilo ćemo sad i upaliti. Auto uredno radi, odrađen je veliki servis na 210.000, a mali servis na nekakvih 230.000, sad mu slijedi još jedan servis. Tako da vozilo je stvarno uredno servisirano, provjerili smo ga sa dijagnostičkim uređajem, sve ok, nema nikakvih grešaka. Ovdje imamo dvozonski automatski klima uređaj, vozačevo i suvozačevo sjedište je grijano. Najveći tip navigacije, odnosno dodirnog ekrana. To nam se sad pali. Evo navigacijski sustav. Imamo ujedno i dodirni ekran. Tako da vozilo je stvarno uredno. I bit će dostupno danas na Neo stranici, za njega zatražite probnu vožnju, neće biti prisutan Neo Inspektor sa vama, prođemo sve detaljno. Uz auto ide 6-mjesečno Neo jamstvo i auto moguće financirati putem leasinga. Javite se za probnu vožnju pa se vidimo.